Evo nas na kraju zadnjeg dana naše velike promotivno-edukativne izložbe Krenimo naprijed sa umjetnom inteligencijom, ili ti na engleskome Hike Vision Roadshow 2018. koji je bio usmjeren na umjetnu inteligenciju. U proteklih 5 dana obišli smo 3 regionalna središta. Bili smo u Splitu, Ljubljani i u Zagrebu, gdje smo okupili više od 300 sudionika o kojima smo predstavili najnovije proizvode oplemenjene umjetnom inteligencijom. Kamion s kojim smo doputovali u 3 grada dio je velike europske turneje koja uključuje ukupno 3 kamiona koji su obišli 71 grad širom Europe. Nažalost, ove godine nismo bili u mogućnosti s kamionom gostovati i u ostalim gradovima susjedstva, ali ćemo potruditi se napraviti to do godine. U samom kamionu sudionici su imali prilike vidjeti najnovije tehnologije i najnovije kamere, ali i snimače, oplemenjene umjetnom inteligencijom. Govorimo o naprednim algoritmima, takozvanom deep learningu, kamerama koje su namijenjene raznim namjenama, među ostalima prepoznavanju lica, prepoznavanju tablica, čitanju ljudskog ponašanja, analizi ljudskih karakteristika, karakteristika lica. Istaknuo bih Dark Fighter X kamere zbog kojih smo dobili nagrade. Dark Fighter X kamera donosi najnovije tehnologije. Praktički one simuliraju rad ljudskih očiju gdje se dvije slike preklapaju, a dajući krajnjem korisniku sliku u boji izvanredne svjetline, iako je vani apsolutni mrak. Govorimo o osvjetljenju od 0,0001 luksa. Osim Dark Fighter X kamera i kamera Deep in View i snimača Deep in Mind, naglasak u ovim kamionima bio je na našoj želji da korisnicima priuštimo da iz prve ruke upoznaju, testiraju, vide svojim očima kako kamere i snimači funkcioniraju. Iskreno vjerujemo da smo u tome uspjeli, skupili smo brojne upite, razgovarali smo s brojnim ljudima iz gradova, iz županija, iz security kompanija, čak i nekih tajnih službi, organizacija kojima je ova oprema vrlo zanimljiva. Naravno, cijelo vrijeme smo u vidu imali i GDPR, opću uredbu o zaštiti privatnosti i podataka, koja stupa na snagu 25.5. ove godine. U tom svjetlu predstavili smo i jednu kameru koja nudi korisnicima štićenje privatnosti na način da očitava ljudsko tijelo i iste sekunde ga automatski izobličuje, odnosno zamućuje, na način da više ljudsko tijelo nije prepoznatljivo i gubi se identitet. U svjetlu GDPR uredbe mislimo da je ova kamera dobrodošla, svježina i novost na tržištu i da će mnogim korisnicima pomoći da se lakše prilagode uredbi. Ovim putem htjeli bismo se zahvaliti u ime Hike Vision Europe svim sudionicima svih triju konferencija, sve tri izložbe, bile su doista posjećene, bilo je puno pitanja, nadamo se da smo uspjeli odgovoriti svima vama. Što se tiče ljudi i gradova kojima se nismo uspjeli približiti, iskreno ćemo se truditi to napraviti do godine. Molimo, budite strpljivi, doći ćemo i u druge gradove, bit će još ovakvih izložbi. Želja nam je bila doći na ulice, na gradove, pokazati ljudima što najnovije tehnologije mogu učiniti za našu sigurnost.